Dok se na najvišim razinama Europske unije tek pregovara o budućem financiranju istraživanja i popularizacije znanosti, hrvatski školarci imali su prilike upoznati brojne vršnjake iz raznih zemalja Europe, sudjelovati u brojnim programima razmjene i istraživati. U protekle 2 godine upoznali su i brojne volontere iz europskih zemalja putem programa Europske snage solidarnosti. Zato se u zagrebačkoj osnovnoj školi Dobriše Cesarića vesele proljeću i novim volonterima koji dolaze kako bi s njima još jednom svoj školski vrt pretvorili u carstvo igre i dobrih vibracija za cijeli kvart. Evo, hajdemo pogledati ili kućica još tu. Dođite. Kućica se srušila. Evo naše ježeve kućice. Hoćemo li ju sada otvarati? Ne. Tko će mi objasniti zašto? Reci, Fran. Zato što ježić spava. Ježić sada spava. U koje godišnje doba to ježić spava? Katja, u zimu ježić spava. A u koje doba mi otvaramo kućicu i čistimo? U ljeto i jesen. A tko nam onda mora pomoći? Volonteri. Jedva čekamo dolazak volontera, oni dolaze gotovo svakodnevno kada su ovdje u Zagrebu i volonteri su iz različitih zemalja. Imali smo Tursku, Grčku, Španjolsku, Portugal, Njemačku, Englesku, odnosno Veliku Britaniju, dakle zaista iz Makedonije, zaista iz raznih zemalja, susrećemo se s raznim jezicima, s različitim kulturama i ono što je fascinantno da djeca već od prvog razreda zapravo se uspijevaju sporazumijevati na stranom jeziku. Ajmo vidjeti ako s njima trebali nešto popraviti. Ježovu kućicu smo popravljali, neko je srušio kućicu, pa smo mi popravljali kućicu s njima, lijepo naš vrt smo počistavali i to. Odakle su bili ti volonteri? Pa iz raznih zemalja. Jesu govorili hrvatski? Pa učili smo i hrvatski, da. Kako ste se onda sporazumijevali? Kako ste znali ko šta kaže? Pa učiteljica nas je, malo nam je rekla na hrvatskom šta oni kažu. Prevola. I tako. Jel sad očekujete nove da dođu u proljeće? Da, jako se veselimo njima, vidjet ćemo kakvi su, iz kojih su zemalja i to. Ne znamo iz kojih će zemalja doći novi volonteri, ali znamo da ćemo opet napraviti savršen vrtni festival, imat ćemo opet puno novih vrtnih radionica i opet ćemo moći komunicirati s njima na engleskom, a isto tako naučiti ih neke riječi na hrvatskom. Oni dolaze u školi, uče nas kako oni rade u svojim zemljama, pomažu nam u nekim vrtnim poslovima. Dolaze ponekad iz egzotičnih zemalja, a došli su ovdje kako bi se družili s njima, kako bi s njima radili u vrtu, kako bi pomogli uslikati školu, kako bi za njih pripremili neke radionice i stvarno unijeli su i jednu internacionalizaciju u cijeli proces, ali isto tako povezali su nas sa cijelim kvartom. Zato što volonteri koji dođu pomažu nam napraviti vrtni festival za cijeli kvart i tome se svi raduju. Kako već evo 6. godinu provodimo volonterske programe u osnovnim školama grada Zagreba, imamo iskustvo da učenici koji su sada već 7. neki i 8. razredi, neki su izašli iz osnovnih škola, žele upravo volontirati. I to je nešto što je nama bio glavni cilj, da potaknemo mlade ljude da nesebično daju sebe za dobrobit cijelog društva. Mladi ljudi ne znaju toliko o mogućnostima europskog volontiranja, međunarodnog volontiranja, odlazaka na razne kraće programe, jer ne moraju nužno otići na 2 mjeseca ili čak na godinu dana. Tu ima mogućnosti za razne kraće projekte. Tako da mi se pokušavamo fokusirati na to da, na primjer, program Erasmus Plus što više promoviramo. Svaki put kad odemo negdje, na fakultete, u škole, razgovaramo s mladim ljudima. Ja osobno sa svojim poznanicima jako puno o tome razgovaram.
Zašto? Zašto uopće smatram da je to bitno? Zato što sam ja iskoristila dobrobiti i blagodati programa Erasmus+, još i kao studentica, jer ja sam isto u Hrvatsku došla preko studentske razmjene, pa bih htjela svima preporučiti da to iskustvo imaju u svom životu, jer je to neprocjenjivo iskustvo i nikad ne znamo hoće li to nekome promijeniti život, kao što je i meni promijenilo život. Sljedeći mjesec nam dolaze čak učitelji iz nekih europskih zemalja kao što su Finska, Španjolska, Češka. Oni dolaze vidjeti kako mi to radi, kako škola surađuje sa udrugama i sa cijelim kvartom. Ali isto tako imamo velike planove, pišemo nove projekte sa Islandom, sa Estonijom, znači sa najboljima i mislim da se možemo svrstati s njima u isti rang. A što ostaje? Ostaju budući volonteri. Ostaju djeca koja su oduševljena volonterima, volonterizmom, koja već sa 7 godina znaju što je to volonter i jedva čekaju da i sami to postanu.